Strahovita zaduženost grada Rijeke, gospodarski krah te nepovoljna klima za nepodobne poduzetnike samo su neke od stavki na koje se osvrnuo kandidat laborista za gradonačelnika Rijeke Predrag Šustar, i to zajedno sa kandidatima za njegova zamjenika Vedranom Sabljakom i Danijelom Paliskom, također predstavivši svoje početne programske stavke. Hrvatski laboristi Stranka rada svoju su viziju budućnosti prezentirali kroz neke uspješne poteze iz prošlosti, ističući pritom program uspješnog riječkog gradonačelnika Čote. Treba preuzeti viziju Rijeke kao kozmopolitskog grada, dovoditi javne i privatne investicije i prije svega biti timski igrač, istaknuo je kandidat laborista za gradonačelnika Rijeke Predrag Šustar te nadodao. Vi sami prosudite koliko to vrijedi za današnjeg gradonačelnika i načina kako on upravlja ovim gradom. Kao konkretan primjer istaknuo je 10-godišnje izrazito loše upravljanje gospodarskim resursima. Dobro javno upravljanje je jedno od 4 glavna područja koja će biti prioritetna u financiranju iz europskih fondova. Prikazao bi vam graf koji prikazuje obveze grada Rijeke od 2001. godine, kada je sadašnja izvršna vlast na čelu s gospodinom Vojkom Obersnelom i koalicijskim partnerima preuzela vlast. Na ovom grafu vidimo ukupnu zaduženost grada Rijeke. Ako krenemo od 31.12.2009. vidimo da je svake godine povećanje 20%. Prema grafičkom prikazu 72,5 milijuna kuna brojka je dospjelih neplaćenih obveza grada Rijeke zaključno sa 31.12.2011. godine. Dva su glavna zaključka na kraju ove naše konferencije, ove naše presice kad smo se predstavili. Prvi je da smo zapravo ovime vrlo jasno kvantificirali koliko Obersnelova javna uprava ne valja. Tendencije društvenoj i socijalnoj pravednosti u potpunoj su suprotnosti onoj gradskoj vlasti u kojoj sada živimo i radimo, istakao je Sabljak. Samo neki od realnih problema koji postoje, od nemogućnosti zapošljavanja zbog propasti riječkog gospodarstva, nepovoljne klime za nepodobne poduzetnike, pa na kraju i do neispunjavanja obećanja koja su bila predizborna o projektima koji su trebali značiti boljitak Rijeke, moraju biti dovoljan razlog da prvenstveno građani grada Rijeke shvate i odluče da su promjene potrebne. O svom je protukandidatu iz PGS-a, doktoru znanosti Nikoli Ivanišu, Šustar govorio u najboljem svjetlu, poštujući sva pravila učtivosti govora o konkurenciji, dok je komentar na kandidata iz liste za Rijeku Danka Švorinića jednostavno zaobišao.